Što je veza između tjeskobe i suhih usta? Odnos između tjeskobe i suhih usta je složena stvar koja uključuje mnoge čimbenike. Ponekad tijelo reagira na stres proizvodeći određene kemikalije koje mogu regulirati protok sline. U drugim slučajevima, ponašanja povezana s tjeskobom, kao što su teška disanja usta tijekom napada panike, isušuju usta. Alternativno, sam tretman anksioznosti može ponovno utjecati na kemikalije koje reguliraju slinu i stvoriti suha usta. Jedna stvar pod stalnom studijom je način na koji stres djeluje na neurotransmiter acetilkolin, aceh, i enzim koji se proizvodi kako bi ga slomio, nazvan acetilkolinesteraza, acehe. Aceh, dijelomično, pomaže regulirati slinu. Kada je osoba pod stresom, količina cehe može biti veća od normalne i smanjiti aceh. To je izravna veza između tjeskobe i suhih usta. Ako anksiozno stvara cehe, usta će vjerojatno biti suša. Druga uzročna veza je način na koji ljudi mogu disati ako su duboko zabrinuti. Mnogi ljudi pod stresom brže dišu kroz usta, a neki ljudi s napadima panike u velikoj mjeri ubrzavaju disanje usta tijekom hiperventilacije. Otvorena usta kroz koja zrak stalno struji vjerojatno će biti prilično suha, što može pogoršati problem koji je već prisutan zbog visokih razina cehe. Ljudi također razvijaju mehanizme suočavanja sa stresom koji mogu isušiti usta. Stvari poput pušenja ili pijenja stvaraju suha usta ovisno o tome koliko često se ova ponašanja bave, oni mogu pogoršati ne samo suhoću usta, već i simptome anksioznosti. Ironično, medicinski prihvaćeno sredstvo za liječenje anksioznosti čini malo za ublažavanje suhih usta. Većina lijekova koji se koriste za smirivanje anksioznosti uzrokuju suha usta djelujući na acetilkolin i smanjujući njegovu to vrijedi za benzodiazepine kao što su diazepam, oksazepam, alprazolam i klonazepam, te neki od odabranih inhibitora ponovne pohrane serotonina, SSRI, koji se koriste za liječenje anksioznosti primjenjuje se i na atipične antipsihotike koji se povremeno koriste u teškim paničnim poremećajima, obsesivno-kompulazivnim poremećajima, posttraumatskom stresnom sindromu i generaliziranom anksioznom poremećaju. Postoje neki lijekovi koji se mogu propisati za vlaženje usta, a oni mogu biti od koristi. Ljudi također mogu pomoći osloboditi se nekih simptoma suhih usta pijući puno tekućine svaki dan i izbjegavajući napitke koji sadrže kofein. Ako su tijeskoba i suha usta i dalje problem, važno je da osoba redovito posjećuje zubara. Bez adekvatne pljuvačke u ustima, truljenje zuba je lakše.